Regija Slavonija, Baranja i Srijem, baš po uzoru na vizualno označavanje hrvatski otočni proizvod, uskoro bi trebao dobiti i svoju inačicu takvog obilježja određenih proizvoda. Najavila je to ministrica regionalnog razvoja Gabriela Žalac jučer na otvorenju Osječkog proljetnog sajma. Mi smo upravo na zadnjem sastanku Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem predstavili u Pakracu po uzoru na hrvatski otočni proizvod da napravimo i program proizvodi Slavonije, Baranje i Srijema. Zašto? Zato da okrupnimo na neki način sve naše proizvođače, da na jednom mjestu imamo ujednačenu kvalitetu i proizvode koje bismo onda naravno zajedno s Ministarstvom poljoprivrede podržali i kroz naše ministarstvo, ali dakako i kroz programe europskih fondova. Oznaka kvalitete za slavonsko-baranjsko-srijemske proizvode znači će stepenicu više u označavanju, brendiranju, no i pozicioniranju naših domaćih proizvoda na europskom, no i svjetskom tržištu. Treba pomoći i u promociji, i sredstva postoje za to, i upravo iz tog razloga mislimo da upravo na području 5 slavonskih županija imamo što ponuditi i brendirati Slavoniju kao proizvod zajednički i sa Ministarstvom turizma kad govorimo o promotivnim aktivnostima koje turistička zajednica isto tako ima po svijetu, i mislim da tu postoji veliki prostor za unapređenje današnje situacije. Za usporedbu oznaku hrvatski otočni proizvod do sada je dobilo više od 300 proizvođača za gotovo 1000 različitih proizvoda i proizvodnih linija s 24 hrvatska otoka. Na sličan način označavat će se i slavonski proizvodi, a projekt bi trebao operativno započeti već ove godine. Na domaće proizvođače kao nositelje gospodarskog razvoja ukazala je na Osječkom sajmu jučer i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, iskazala je zadovoljstvo gospodarskim rastom. Napravili smo pozitivne pomake. Napose u pravcu gospodarskog rasta, smanjenja nezaposlenosti i dovođenja u red javnih financija. Međutim, a ovo želim posebno naglasiti, ti rezultati ne smiju nas opustiti. Oni moraju biti tek prvi korak i poticaj za dostizanje našeg pravog cilja, a to je rast od 5% na godišnjoj razini. Jedino takav rast može omogućiti stvarni ekonomski razvoj, ozbiljni iskorak u odnosu na prosječnu razvijenost Europske unije, te u konačnici bolju perspektivu i viši standard svakom hrvatskom građaninu, zaključila je predsjednica. Hvala vam, svako dobro. Hvala.